Mi imamo samo jednog neprijatelja. On je bolest koja nas izjeda iznutra. On nas tjera da gledamo u patnju i šutimo. On izokreće istinu kako bi nas držao pod potpunom kontrolom. On ostavlja našu djecu gladnom. On nas tjera da se ubijamo. On nam oduzima budućnost kakvu svi zaslužujemo. Naš neprijatelj, to je potrošački format društva. Ali mi, ljudi, možemo koristiti našu najveću moć. Moć koju nam niko ne može oduzeti. Moć koja može jednom zauvijek pobijediti našeg neprijatelja. To je moć istine koja je izrečena cijelom svijetu. Moć naših riječi, moć jedinstva ljudi koji žele da žive. Tako da svi ljudi širom svijeta saznaju o kreativnom društvu. Jer samo u kreativnom društvu imamo izlaz. Kreativno društvo je društvo u kojem je život svakog čovjeka vrijedan. To je društvo u kojem nema siromaštva i nejednakosti, jer su sve osnovne potrebe svakog čovjeka pokrivene, jednostavno zato što si čovjek. To je društvo u kojem si uvijek siguran i uvjeren u budućnost. Pogledaj na creativesociety.com sa prijevodom na 150 jezika, događaj koji svijet još nije vidio. Međunarodni online forum Globalna kriza, postoji izlaz. Pridruži se, samo zajedno smo nepobjedivi.